U organizaciji Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu je održan trodnevni simpozij o 50. obljetnici Drugog Vatikanskog koncila, čija vizija i zahtjevi još uvijek čekaju na ostvarenje. Drugi Vatikanski koncil najveći je događaj crkve u 20. stoljeću. Blaženi Ivan Pavao II. Rekao je da je taj koncil siguran kompas za život i poslanje crkve u 21. stoljeću. To je takav događaj koji se iznova komemorira kako prolaze obljetnice i crkva se vraća na te izvore. Sabor je naglasio važnost ekumenizma, dijaloga i misionarskog poslanja crkve. Najvidljiviji plod je liturgijska obnova i uporaba narodnog jezika u liturgiji. Drugi Vatikanski koncil je pokazao da crkva nadilazi europske dimenzije i okvire i biva sve više univerzalna zajednica. Iako je koncil otvoren na službenom latinskom jeziku, Sabor je vrlo brzo prihvatio narodne jezike za službu liturgiji. Zbog toga su neki komentirali kako se tim stva iznova dogodili duhovi. Središnji događaj je bio intronizacija Svetoga pisma u koncilskoj auli. Sva zasjedanja Drugog Vatikanskog sabora su se događala okupljena oko Božje riječi, koja je bila u centru svih koncilskih sjednica i zbivanja. Tako da možemo govoriti o svojevrsnom povratku iz egzila Božje riječi. Koncil je pomogao crkvi da prevlada uhodanost i mlakost u koju je s vremenom upala, te donio svježinu. Novost ovog sabora da je otvorila ipak više prostora vjernicima, laicima, da je potaknula onda ekumenski dijalog. Isto tako novost je da je upravo bio sabor koji nije definirao teološke dogmatske istine, nego da je potakao pastoralnu raspravu i želio da bude pastoralni sabor, da potakne rad u pastoralu crkve. Sabor je na nov način definirao crkvu, pošao je od zajedništva i temeljne jednakosti svih pripadnika naroda Božjega, koji imaju različite službe i stupnjeve odgovornosti. S druge strane, Drugi Vatikanski sabor je otvorio dijalog sa svijetom, gdje svijet i crkva nisu suprotstavljene stvarnosti, nego je crkva u dijalogu sa svijetom, ona nosi spasensku poruku Isusa Krista svijetu. Otvaraju se mogućnosti suradnje i ostvarivanja poslanja crkve u području kulture, u području znanosti, u području umjetnosti, u području socijalnog angažmana, pa i u području političkog angažmana. 50. obljetnica Drugog Vatikanskog koncila prilika je za razmišljanje o tome što se do danas ostvarilo i što treba dalje činiti, jer koncil je i dalje smjerokaz za crkvu našeg vremena. Uvjereni u snagu molitve i uslišanja, mladi okupljeni